odnosno na proljeće 2020. sam eto završio. Tako da to je više manje priča sa skijanjem ukratko da sad ne idemo u sve detalje. Jasno, jasno. Što se tiče skijanja, koje ti je najdraže sjećanje iz tih dana? Neka trka, trenutak, anegdota, onaj famozni video Špekić? Pa to je sigurno jedan od tih trenutaka, makar ga se ja ne sjećam ovako, zato je dobro da imamo video evidenciju. Od trenutka kojih se sjećam, u Val d'Izeru, znači utrka dječja, jedna od najjačih svjetskih utrki u to vrijeme, do 16 godina. Ja sam kao ulazno, znači imao sam, znaš kako imaš godišta, boriš se uvijek, imaš mlađe i starije, imaš ulazno i izlazno. Ja sam na ulaznom godištu sa godinu starijim dečkima pobjedio slalomsku utrku, što mi je zapravo i kupilo ulaz u reprezentaciju tada. I sjećam se da su za pobjedu dali kila slatkiša koliko si težak. Ja sam tad već imao 90 plus kila, tako da smo nosili pun kombi bombona kući. To je evo samo jedna od anegdota.